Uputiti se na krajnji istok Hrvatske, a ne predahnuti u Iloku bila bi velika greška. No još i veću napravit ćete ako se iz Iloka ne popnete na Principovac, idiličan vrh Brdašca s kojeg ćete vidjeti gotovo cijelu Srijemsku regiju. Stoljećima je ovo područje sinonim za najcjenjenija vina, no danas je ondje moguće uživati u mnogo čemu drugome. Naime, ovaj lokalitet idealan je za odmor od vreve i buke suvremenog svijeta, a o tome svjedoči i Ladanska kuća podignuta na ovom mjestu prije više od 150 godina. Definitivno radi se o jednoj lokaciji, o jednom mjestu koje je za sve nas Iločane, pa i za zaposlenike naše tvrtke posebno mjesto ima. U svim teškim trenucima, da se tako izrazim, i u poslovnim i u privatnim, ovaj položaj opušta, smiruje, tako da evo, svi mi Iločani volimo doći na ovu, a u zadnje vrijeme i sve više gostiju i drugih ljudi, tako da evo, jednostavno uživamo i u ovom pogledu i u ovom lokaciju i vremenu. Iako danas dolazeći ovdje i sami uživaju, Iločani nam tumače kako ih je rastuživalo što je ovo mjesto do velike obnove 2009. desetljećima bilo devastirano. No danas je ono u vlasništvu tvrtke Iločki podrumi koja je gospodarski i enološki simbol ovoga kraja. Naši potrošači, ljubitelji vina, nemaju predodžbu evo da su upravo recimo na krajnjem istoku Hrvatske u dijelu koji je možda u percepciji javnosti nakon dosta napušten i zapostavljen. Postoji jedan ovakav objekt, da postoji jedan ovakav potencijal da se znači može spojiti i ugodno i lijepo i da se jedan lijep odmor može ovdje provesti. Ono što je nama je bitno, evo i nama s nekog stajališta Iločana, ovaj objekat također zapošljava 15 ljudi koji evo zdušno i od srca vode brigu o njemu, to je uvijek uredno. Svi ljudi, svi naši gosti koji dolaze su uvijek zapanjeni u biti samim ambijentom, prirodom. Ono što je možda dodatno važno za istaknuti je i ta neka mikroklimatska obilježja Iloka, koja su ne samo da su pogodna za vinogradarsku proizvodnju, jer ovo je jedan izniman vinogradarski položaj. Ovdje je klima i dalje sunčana, Ilok je, ima preko 2000 sati godišnje sunčanih, što evo, a opet u nekim ljetnim mjesecima, kad su iznimne vrućine, kad su velike temperature, ovdje je uvijek prozračno, vjetrovito, uvijek je ugodno zaboraviti na ovim prostorima. A da su to znale i stare generacije, svjedoči priča o nastanku imanja. Dakle, prvi zapis o ovom objektu, da ovdje uopće postoji objekat, datira iz 1864. godine. Tada u to vrijeme izgradili su ga talijanska kneževska obitelj Descalchi, koja je bila vlasnikom ovog dijela Srijema i Loka i ovog dijela Srijema. I oni su zapravo uz dvorac kojeg su izgradili, odnosno na temeljima srednjovjekovnog dvorca su podigli svoj dvorac početkom 18. stoljeća. Izgradili i ovdje svoju ladansku kuću. Nisu boravili ovdje stalno, dolazili bi povremeno u Ilok, kažu dva put godišnje, ali svakako u vrijeme berbe. Jer ova je pozicija zaista posebna i nalazi se na uzvisini iznad grada Iloka i pogled se pruža, prekrasan pogled na kompletno sve četiri strane svijeta, na ove naše blage brežuljke koje su razasute uglavnom vinogradima. Voljeli su ovdje uživati, ovdje je zapravo i posebna provjetrenost samog položaja, same pozicije, što je dobro za vinograde, ali ono što ja uvijek volim reći, kažem našim gostima, da su zaista znali gdje će izgraditi ovakvu ladansku kuću zbog same pozicije i zbog tog uživanja, ali i zbog još nečeg drugog, zbog komaraca. Jer zapravo ovdje je uvijek redovito manje komaraca nego dolje u gradu Iloku. Gospođa Vesna i sama Iločanka zaljubljenica je u povijest, pa se zanimljive crtice iz prošlosti ovoga kraja u razgovoru s njom same nižu. Tako smo, dok smo uživali u prekrasnom pogledu, doznali jednu od najvažnijih legendi vezanih uz Ilok. Mi se to stvarno trudimo prenijeti, tu činjenicu da crkvena zvona zvone u podne, možemo reći posredno zahvaljujući i gradu Iloku. Zapravo zahvaljujući prvenstveno Ivanu Kapistranu, Franjevcu, svećeniku koji je živio u 15. stoljeću, koji je obranio Beograd
u 15. stoljeću od najezde Turaka i koji je zapravo odgodio prostor osvajanja ovih prostora, odgodio je za čak 70 godina. Znači, a on je nakon te bitke došao u Ilok da bi se ovdje malo odmorio na poziv Franjevaca i Nikole Iločkog. Nažalost, dogodilo se vrlo brzo nakon što je došao da je umro u Iločkoj crkvi, da je tu i sahranjen, a na njegovom grobu su se događala čudesna ozdravljenja. On je iz tog razloga proglašen svetim, ali ono što je zanimljivo da je tadašnji papa upravo naredio, dao nalog u spomen, u čast na tu pobjedu Ivana Kapistrana nad Turcima. Znači, naredio je da zvone crkvena zvona u podne. Zanimljive priče nagnale su nas da prošetamo Ilokom, razgledamo sve ono što su mu ostavile ranije generacije, ali i obiđemo Iločke podrume, jer ipak je vrijeme Martinja, a mi smo se našli u istinskom vinskom kraju. No za rastanak ipak smo se vratili na Ladanskoj manje Principovac, nazdravivši nestvarnoj ljepoti ovog bogom danog hrvatskog kraja. Pored sorte Traminac, proizvodom čitav niz drugih proizvoda od drugih različitih sorti, pored graševine i šardonea, jedna od sorti je i Frankovka. Ovaj penušac je na bazi sorte Frankovka. Radi se o jednom finom osvježavajućem piću koje u jednom ovakvom prekrasnom ambijentu je stvarno ugodno ga konzumirati, živati se i opustiti se.